Trgovina je branša prema kojoj možemo pratiti stanje u cijelom gospodarstvu. Nakon prošlogodišnjeg malog rasta, u ovoj godini trgovci očekuju pad prometa. Gotovo 10% hrvatskog bruto proizvoda ostvaruje se u trgovini. U njoj radi više od 20% ukupnog broja poduzetnika, obrtnika i tvrtki, a u djelatnosti trgovine zaposleno je 16% hrvatskih radnika. Možda u nijednom segmentu gospodarstva nismo toliko napredovali u tehnologiji samog posla, u tehničkim unapređenjima u poslu, u konsolidaciji kao što smo to napravili u trgovini. Trgovina je kao i ostale djelatnosti izložena rizicima, a ulazak Hrvatske u Europsku uniju sigurno će biti jedan od njih. U Hrvatskoj gospodarskoj komori kažu kako mnoge zemlje svijeta u posljednje vrijeme uvode sofisticirane mjere zaštite nacionalnih gospodarstava. Ono što smo mi započeli prije 15 godina s akcijom Kupujmo hrvatsko, afirmirajući kvalitetni hrvatski proizvod, dakle ne bilo kakav, nego kvalitetni hrvatski proizvod, u čemu smo partnerstvo našli i proizvodnje i trgovine domaće, od toga ne trebamo odustati. Jer to upravo rade najveći na europskom kontinentu, odnosno sve su snažniji zahtjevi da se u tom pravcu ide. Zašto to govorim? Da ne bi se dogodilo kao što se puno puta nama dogodilo, da budemo svetiji od pape. Pa onda u ime proklamiranih ciljeva koji su se odrekli oni koji su ih proklamirali, da mi zalutamo pa pogubimo vlastitu poziciju. Do izbijanja ekonomske krize trgovina je bilježila visoke stope rasta, što se nakon 2007. godine promijenilo. Smanjen je udio trgovine u BDP-u, a dolazi i do pada broja zaposlenih. Poznat je i podatak da trgovina na malo ima gotovo trećinu niže plaće od prosjeka. Da bi privukli potrošače, maloprodavači smanjuju cijene pojedinim proizvodima i provode stalne akcije. To znači da je maloprodaja preuzela dio troška krize na sebe. Trendovi u trgovini na malo, robom široke potrošnje, u Hrvatskoj pokazuju povećanje tržišnog udjela diskontnih prodavaonica, supermarketa i hipermarketa, uz pad tržišnog udjela tradicionalne maloprodaje. Poslovna 2012. kažu bit će teška za trgovce, s očekivanim padom BDP-a i potrošnje za 0,3%. Budući da trgovina jako ovisi i jako je osjetljiva na gospodarske kretanja, prije svega kretanja GDP-a i potrošnje, zaposlenosti i očekivanja potrošača, možemo istaknuti da će doći do pada realnog maloprodajnog prometa u 2012. godini. Tek u 2013. godini možemo očekivati određeni rast BDP-a, potrošnje i rast maloprodajnog prometa. Država ne smije biti pasivna. Od nje se očekuju veći napori u smanjivanju eksternih troškova i poreznih davanja, rješavanju problema nelikvidnosti, suzbijanju sive ekonomije, većoj fleksibilnosti na tržištu rada i većoj efikasnosti zaštite tržišnog natjecanja. Trgovina na malo očekuje i donošenje mjera horizontalnih potpora za obrtnike, male i srednje maloprodavače.